PDV. Porez na dodanu vrijednost. Dodanu. Ha! Koju vrijednost? Plaćam ga iz svog džepa. Unaprijed. Vrijeme naplatim fakturu. Kreditiram državu. Beskamatnim kreditom. A ja preživljavam na kredit. Teško je naplatiti posao. Država nije. I ne pita mogu li. Kako ću? Svog dužnika tjera, a mog pušta. Ma ko da je problem sačkat? Lakše je njoj sačkat neg meni. Tegnut se nekako. Al dokle? Šta ćemo sutra? Hoću zatvorit, pa neće niko. Jel to rješenje? Jel to život? Mrcvarenje je to, brate.